Tzu taoizam, mudrost jednostavnog života. Kineski filozof i osnivač taoizma Lao Tzu učio je o jednostavnosti, unutarnjem miru i harmoniji s prirodom. Put od 1000 milja počinje jednim korakom. Tko zna da ima dovoljno, uvijek će imati dovoljno. Prihvaćanjem onoga što jest, sve dolazi na svoje mjesto. Blaga riječ može rastopiti i najtvrđe srce. Najveća snaga dolazi iz unutarnjeg mira. Kad pustiš ono što jesi, postaješ ono što možeš biti. Prazna posuda prima najviše. Tišina je izvor snage. Pametan čovjek pobjeđuje bez borbe. Voda je mekana, ali može oblikovati stijenu. Konfucije, mudrost o životu i moralu Konfucije, kineski učitelj i filozof, vjerovao je u etiku, obrazovanje i harmoniju u društvu. Nije važno koliko polako ideš, sve dok ne staneš. Prava plemenitost je biti bolji od jučerašnjeg sebe. Čovjek koji traži greške kod drugih, rijetko ih traži kod sebe. Obrazovanje rađa povjerenje. Povjerenje rađa nadu. Nada rađa mir. Ne čini drugima ono što ne želiš da drugi čine tebi. Onaj tko uporno traži sreću, rijetko ju pronalazi. Glup čovjek misli da sve zna. Dobar čovjek je kao voda, prilagodljiv, ali uvijek koristan. Slušaj puno, govori malo, djeluj mudro. Prava mudrost je u jednostavnosti. Buda, osnivač budizma, učio je o unutarnjem miru, oslobađanju od patnje i prosvjetljenju. Ne boravi u prošlosti, ne sanjari o budućnosti, usmjeri na sadašnji trenutak. Bol je neizbježna, ali patnja je izbor. Mir dolazi iznutra, ne traži ga izvana. Sreća nikada ne dolazi izvana, ona je stanje uma. Ne vjeruj ničemu, čak ni meni, ako ne osjetiš da je istina. Tvoje misli oblikuju tvoju sudbinu. Ljubaznost prema sebi i drugima donosi najveći mir. Držite se istine, čak i ako ste u manjini. Ništa nije vječno, osim promjene. Svi odgovori koje tražiš su već u tebi. Ako vam se svidjelo, lajkajte video i pretplatite se za više mudrih misli. Hvala na gledanju.